Dobar dan, evo kao što vidite danas se ne javljamo iz Sutinskih vrela već sa Šalate, športsko-rekreacijskog centra na kojem je i naša centralna dvorana. Danas se ovdje održava trening na kojem će svoje znanje prenijeti Marina Stulmić, svjetska i europska doprvakinja, te Filip Grgić, europski doprvak i svjetski prvak. Ovdje su se naravno okupili naši najbolji kadeti, pa možete zajedno sa mnom ući i pogledati kako se to odvija. Djeca ovoga cijene to i da prepozna rezultata i ovo je prva trenerska uloga ovako sa djecom, to je nešto što me zanima i što bi u budućnosti htio raditi, tako da je to prvo iskustvo lijepo, ajmo reći da sam se snašao, a vidjet ćemo sad dalje kako je šta. Marina, reci kako je bilo? Pa lijepo je bilo, mislim, djeca su stvarno talentirana i lijepo mi je vidjeti da imaju i volje i želje trenirati, da im dobro ide. Na kraju smo igrali par igri što ih je oduševilo, normalno kao svako dijete. Imaju natjecateljski duh što je najbitnije i to će im sigurno pomoći u budućnosti. S obzirom na ovako sadašnji napredak i tako dalje, jesi vidjela par ovako koji su ti se zapali baš za oko ili? Je, pa stvarno je baš ono, pogotovo curica, ne znam, ona je vjerojatno ono, prije motorički sazrio i sve, ali stvarno ono, baš do ti jedna, odlične su, nemam stvarno riječi, iznadile su mi. I kako je iskustvo sada, mislim s obzirom da pretpostavljam da se nisi našla baš često u ulozi trenera, kako biti ovako iskustvo trenera sad prvo, ajmo reći. Pa isto je lijepo, ja se sjećam kad sam ja bila mala i kad sam ja imala ovakav trening, pa kad je trener Ivica Klajić zapravo došao po mene i mogu brata, isto na taj način je bio organizirano, imali smo zajednički trening i onda trener odluči ko će zapravo ići u tu neku kao top grupu i od tada sam zapravo u toj grupi. Yeah.
danas, nakon ovog dana? Pa bilo je lijepo, znači vidjeti djecu, mladu djecu koji treniraju, koji željni su napredovanja, ima jako puno talenata, samo trebaju nastaviti raditi, trenirati, još puno treninga i mislim da rezultat ne bi smio izostati. Trenirat, budite i dalje dobri, marljivi i vrijedni i rezultat će doći s vremenom. Ja sam Filip Grgić i pozivam sve zainteresirane da se upišu u Taekwondo klub Metalac i treniraju u najtrofejnijem klubu u Hrvatskoj.